그래서 노예는 죽어요. 그 말로 잘한다고 했어. 말해봐. Ovdje sam bio kad je crkva još obnavljena, aha, jedan put, aha. I evo sad. A, da. Sad se vidi kako je to fino sređeno. Uređeno. Je, dobro je napravio. Da bi riječ rekao to je. Jel imaš upaljač? Mm-mm. Imamo cigarete, evo. A prije tamo gdje je ovaj štand, vidiš, bio oltar. Znaš? E, kad sam bio prvi put ovdje, crkva je bila tamo. Aha, nam se noge zavljaju. Kad sve utihne i glas da prestane, tebi dolazi. Želim donijeti nešto posebno. Ovo imat ćemo dobar ručak. Danas je na meniju, evo koliko vidimo, hrenovke, kobasice, sendviči, sokovi, kava, čaj. I samo je u Bogu mir. Fenomenalno sagrađeno. Oprosti Gospode za sve drugo, ali važan si ti, važan si ti, Isuse. Gospodine Isuse Hriste, neće, neće. Dvije sam napurio.
ovdje je restoran gdje ljudi mogu blagovati, jesti. Mogu i badava, džaba. Да.